Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Dobrodošli u analizu zadnje utakmice u grupnoj fazi u skupini D u kojoj je Hrvatska pobjedila Škotsku rezultatom 3-1. U današnjem videu malo ćemo popričati o tome na koga bi mogla ići Hrvatska u osmini finala budući da je prošla pobjedom protiv Škotske. Možemo pogledati na rasplet ostalih grupa te malo prokomentirati sve to. A naravno reći ćemo i nešto o samoj utakmici i kako smo igrali. Vi prije početka ostavite like na video, ne zaboravite se pretplatiti na kanal, vama jedan klik meni jako puno znači, podržavam moj rad i trud. Možda čak i sutra bude išao stream, tako da budete obavješteni. A ja sada previše ne duljim, bacimo se na video. Dakle, Škotska 1, Hrvatska 3. Rezultat je to koje je Škote ostavio na zadnje mjesto, te tako izbacio sa Eura. Dok je Hrvatska ovom pobjedom prošla u osminu finala. Statistički, sveukupno Hrvatska 66% posjed, Škotska 34%. 11 udaraca s obje strane, 6 u okvir Hrvatske, 3 u okvir Škotske. A u principu u svakom poluvremenu smo bili statistički malo bolji od njih, ali sad ne gledajući statistiku, ako gledamo samo igru, moramo reći da smo dobro otvorili utakmicu sa puno žara i želje. Ali to je razumljivo budući da jednostavno, kako bi se reklo, mi igramo baš onda kad moramo, a protiv Škotske smo morali jednostavno. Utakmica je krenula dobro za nas. Naime, u 17. minuti Juranović je poslao jedan centaršut, a Perišić lijepo glavom spustio za Vlašića, koji između par igrača Škotske lijevom nogom uspio to pospremiti iza nemoćnog Maršala. Vodili smo tad 1-0 i sve izgledalo super. Imali su i Škoti svoje nalete, svoje prilike i bili su jako opasni, ali srećom nismo primili gol, uspjeli smo se obraniti. Ali u 42. minuti Callum McGregor zabija za 1-1 i diže atmosferu na Hampden Parku. Nisam imao kao inače mogućnost snimati utakmicu pa ne znam kako će ispast u editu, hoću li ja moći sve lijepo grafički prikazati, se nadam da hoću. Ali Callum McGregor je imao svog čuvara već na centru, ali mu je uspio pobjeći, samo se šuljao iza svih naših igrača, nikoga nije pazio i doslovno se došetao do 16-terca i dočekao taj udarac koji je pospremio i stvarno vrlo lijepa završnica Calluma McGregora na poluvremenu 1-1. Rezultat koji ne vodi ni jedne ni druge dalje jer bio bi momčad imali dva boda. Tako da sam znao da se nešto mora dogoditi u drugom dijelu i da će neko prelomiti ovu utakmicu. A to smo bili mi, iako smo zapravo prije te 62. minute kada je Modrić zabio izgledali ko da želimo, a ne možemo. I imali smo svoje prilike, ali nije bilo sad ništa toliko specijalno da smo bili preopasni. I onda u 62. minuti jednostavno, kako to opisati nego Modrić čarobnjak zabija prekrasan gol vanjskom desnom nogom. Vladao je nemoćnog Maršala, vodili smo 2-1. I to je, rekao bih, trenutak koji je prelomio utakmicu, jer poslije toga pogotovo Škoti uz onu jednu priliku centar šuti i što su išli na Livakovića, još možda neke malo slabije prilike, zapravo više nisu ništa ni mogli jer njima su tu trebala već dva gola jer njima ništa ne znači rezultat 2-2, oni su trebali pobijediti da bi prošli dalje sa 3-2, tako da vidlo se već ovdje da su razočarani, ali pokušali su do kraja. A eto, mi smo dobro reagirali, jedina loša stvar je što je izašao Gvardiol zbog ozljede nakon hrpe udaraca što je dobio i nakon hrpe duela što je pretrpio. Nadam se da nije ništa ozbiljno s Joškom i da će se Joško vratiti jer nam stvarno jako treba. Ušao je Borna Barišić koji je onako odigrao vrlo dobro, zapravo isto se vratio s ozljede. Dunio je tu svježinu malo na tu lijevu stranu, na taj lijevi bok i lijepo je zamijenio Gvardiola. Vidjeli smo Ivan Ušec umjesto Vlašića koji se isto nadobijao puno udaraca i duela i Vlašić je odigrao super utakmicu, a da kažem već Ivan Ušec dobio zadnjih 15 minuta. Rekao bi show Luke Ivan Ušeca. Luka Ivanušević protiv Češke uđe u 46. minuti, Perišić zabije u 47. minuti. Odma Luka Ivanušević uđe protiv Škotske u 76. i Perišić zabije u 77. Očito Dalić namjerno ne stavlja Ivanuševića u prvu jer očito čim on uđe u drugom dijelu za minutu mi zabijamo gol, tako da. Ali svakako predivan pogodak Perišića, malo je okrznuo tu loptu i skrenuo iz kornera glavom, stvarno brutalan udarac. I to je svima bilo jasno da ćemo mi pobijediti, da ćemo proći dalje, a Englezi su nam napravili uslugu budući da su Englezi slavili protiv Čeha pogodkom Sterlinga za 1-0. I tako su nama pomogli da budemo drugi, dakle konačna tablica izgleda ovako. Engleska je prva sa 7 bodova i plus 2 gol razlikom. Hrvatska je druga sa 4 boda i plus 1 gol razlikom, Češka treća sa isto 4 boda i plus 1 gol razlikom, a Škotska zadnja sa 1 bodom i minus 4 gol razlikom. Zašto smo mi preskočili Češku? Naime,
imamo jedan više zabijeni gol nego Česi, te smo zato na kraju završili kao drugi, što znači da će hrvatska reprezentacija čekati rasplet u skupini E, gdje će igrati protiv drugoplasirane momčadi koja završi u toj skupini. A te utakmice se igraju već danas od 18 sati, gdje će Hrvatska saznati protiv koga će igrati. U toj grupi su Švedska, Slovačka, Španjolska i Poljska, gdje doslovno može proći bilo tko, a bilo tko može i ispasti na neki način, osim Švedske koja bi u najgorem slučaju prošla kao treća, a trenutno je prva. Dakle, stanje ovako: Poljska zadnja sa jednim bodom, Španjolska treća sa dva boda, Slovačka druga sa tri boda i Švedska prva sa četiri. S time da igraju Švedska i Poljska, znači prvi i zadnji u ovoj skupini, te Španjolska i Slovačka. Ako Slovačka odradi X, Španjolci možda i neće proći, ali mogu proći vjerojatno kao treći. Ali nama bi nekako, kad pogledamo po čini, opet i X iz ove utakmice najbolje ležao, jer bi onda sigurno Švedska ostala prva, a Slovačka druga. Svakako, bez ikakvih kalkulacija, koga, protiv koga god igrali, ako ne igramo dobro, nemamo šta tražiti, ali ako ćemo gledati kalkulacijski, mislim da bi nam protiv Slovačke bilo i najbolje. E sad dolazimo do jednog problema, gdje je to da bi nam stvarno odgovarao ždrijeb da smo bili treći zapravo, jer ovako sad čekamo drugog iz grupe E i nakon toga vjerojatno idemo na nekog iz one skupine smrti, što bi trebala biti Francuska, ako ona prođe nekog trećeplasiranog iz grupe A, B ili C. A da smo tipa bili treći, išli bi na Nizozemsku vjerojatno, te kad bi nju prošli, išli bi na ili Wales ili Dansku, te bi tek onda negdje u polufinalu došla neka Francuska ili nešto, tako da, ali kažem, ako ćemo kalkulirati, nećemo nigdje doći. Čisto sam htio spomenuti da smo si malo možda i zakomplicirali stvari, jer možda i prije naletimo na Francuze, ali vidjeli smo da i oni imaju svoje lošije strane. Vidjeli smo da su i Mađari uzeli bod, pametno su odigrali Mađari, tako da svakako se može igrati protiv njih, ali brine me ta naša obrana, jer uvijek nekako zaluta taj jedan gol barem i primimo ga, ali vjerujem da će to biti sve dobro kad dođe vrijeme za knockout fazu. U ostalim grupama osigurali su si prolaz Italija, Wales i Švicarska, Turska je ispala sa 0 bodova, Belgija i Danska za sada su sigurno prošle, dok se čeka potvrda Finske koja je treća sa 3 boda, sad će se to još morati pričekati, Rusija je bila zadnja. Nizozemska i Austrija su sigurno prošle, Ukrajina čeka potvrdu prolaska kao treća, dok je Makedonija nažalost završila zadnja. A ove ostale grupe dole i stanja, evo, grupi F trenutno Francuska prva koja je sigurno jedina prošla, su još Njemačka, Portugal i Mađarska. I u zadnjem kolu igraju Francuska, Portugal, te Njemačka i Mađarska. Te ukoliko Mađarska pobjedi, čak bi mogla završiti možda i na drugom mjestu ako Francuska pobjedi Portugal ili nešto, ali na trećem. Tako da vidjet ćemo, iako vjerujem da neće, budući da ne igraju više na Puškaš areni u Mađarskoj, sada će igrati na Allianz areni, da su vjerojatno vidjeli da mogu i da bi tek sad mogli oni zapravo pasti, ali vidjet ćemo. Sve u svemu, vrlo zanimljiv Euro za sada, a ono što je sigurno u trenutku kad ja ovo snimam, da će u knockout fazi igrati Italija, Austrija, te Wales i Danska. To su sigurni parovi koji se znaju, a sad se tu čekaju još neki, a to, da, to će se znati sve danas do kraja dana, kada ti te posljednje utakmice po grupama, pa ćemo moći reći nešto više o tome. Pišite mi kako ste vi zadovoljni samom utakmicom, a što se tiče mene, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidio, bio bi puno bolji i sve to da sam imao moguće snimiti utakmicu gdje bi mogao na miru puno proletiti i pogledati neke ključne situacije koje ipak nisam uspio u ovom videu proći i analizirati, tako da mi je žao, ali nadam se da mi nećete zamjeriti. Nadam se da ću riješiti problem do idućeg puta, te da ću imati materijal i da ću moći jednostavno stavljati vam slike i grafički prikazivati to što želim. I obavezno, već ako niste, pretplatite se na kanal, ostavite like na video, znači jako puno. Mi se vidimo u narednom videu ili streamu, možda već sutra, to ovisi o vama i vašem glasanjem na mom Instagramu. A da tada, lijep pozdrav!